Gorim da naslikam onu koja mi je tako rijetko iskrsavala i tako brzo odbjegla, kao nešto lijepo i za čime bi žalio putnik koji se odvezao u noć. Koliko je već dugo otkad je nestala? Lijepa je. I više nego lijepa. Ona prepada. U nje je izobilje crnog i sve što ona uliva noćno je i duboko. Oči su joj dvije pećine, odakle nejasno svjetluca tajanstveno, a pogled njen obasjava kao munja. To je bljesak pukao pomrčinom. Nju bih usporedio sa nekim crnim suncem, ako bi se mogla zamisliti crna zvijezda što isijava svjetlost i sreću. Sa malog čela joj se čitaju čvrsta volja i strast grabljivice. Međutim, pri dnu tog lica koje baca u nespokoj, pod nemirnim nozdrvama, što bi da udahnu neznano i nemoguće, s neiskazivim miljem blista osmijeh velikih, rujnih i bijelih preslatkih usta, koja rađaju san o čudesnoj divoti cvijeta niklog na vulkanskom tlu. Ima žena koje pobuđuju prohtje da budu osvojene i da se u njima uživa, ali ova izaziva želju da se lagano umire pod njenim pogledom.